Hoćemo mi doći do... Možda doći do... A koja ste vi odgovarali? Ovo je za ministarstvo, arhiva. PDF služba. Za tuđima. Hoće ovo za nas moći? Hoće. Nešto od toga će doći do njega. Na ovom području sa 125 ovih tema. Da, je udara po ljevoj strani. Kad bi bilo moguće. On neće više na taj. Neće. I što kad zataj? Kad slab udar igra. Ili malo pod kusu udarit. E, Pereća, ovo je Pereć, ovo je Varaždina, to je najpametnije. Ali ste pucali s 203-kom kad niste? Ne. Samo ruku, da malo tako, tako, tako. Nemam dobar portret. Da, zvadi se antifon na vas. E, sve pomenio kod sve. Drmišković, faca. Faca s pjaca. O, ti ide za MP. Ej, punjenje, jedno! Šest ili pet? Pet ili šest? 19. Je li ovo dobro ovdje gdje smo mi? Je li dobro ovdje gdje smo mi? Je, dobro. Dobro. Nemoj mi sam ići u kojem. Traća spremno! Thank you.
Ja sam se napunio. Sve sam dobija. Ne glas mi je dao. Pa jeboj mi. Materak sad ne pobjegnu, mislim, to. Neće bježati. Ha? Sad on neće bježati. Sad su i oni u rolu. Do sad on, glave su im pod zemljom. Thank you.
Našao pastir, nego... Da.